Sjećate li se trenutaka dok ste nestrpljivo čekali, zabrinuti i prestrašeni, jer netko od vaših najmilijih nije stigao na vrijeme? Sjećate li se crnih slutnji i pitanja da mu se nešto nije dogodilo? Ovo je priča o ljudima koji svoje najmilije i istinu o njima čekaju već više od 8 godina. Tražim svoga sina, 91. godine, u 6. mjesecu, otjeti su. Tražim moga sina, koji mi je zarobio 12. 9. Tražim svoga sina, Dražena. Ali sam njega jedini. Traganje za nestalima počelo je najprije pojedinačno. Kad god su dolazili zatvorenici, bili smo prve, tražili smo. Da li je netko vidio, da li nešto zna. Her nephew, her assistant's son. Koliko dugo ga nema? 9 mjeseci. He's been there for 9 months. Have she heard anything? Is he on the list? Da li znate, je on na listi? Ne, ne. Kad smo prijavili u Hrvatskom crvenom križu, ja sam tada čula da ima i predstavništvo Međunarodnog crvenog križa. Kad sam ga prijavila tamo, ja sam mislila da će moji problemi biti brzo riješeni. Da bi poslije prešla i Međunarodni crveni križ, i Crveni križ u Ilici, i Crveni križ u Crvenom križu u Ilici. Najprije su se okupljali u privatnim kućama, prognaničkim naseljima i hotelima. Shvatili su da jedino udruženi, organiziranim nastojanjem mogu prodrijeti do odgovornih pojedinaca i institucija koje imaju mogućnosti da nešto učine. Ja, čovjek ne može nestati. Njega je zarobila druga strana. 12. listopada 1992. godine osnovana je prva udruga obitelji zatočenih i nestalih hrvatskih branitelja Hrvatska majka Vinkovci. Ubrzo zatim slijedile su Vukovarske majke, Hrvatski Feniks, udruge u Osijeku, Varaždinu, Sisku i Čakovcu. Sve zajedno ujedinjene su u Savez udruga obitelji zatočenih i nestalih hrvatskih branitelja sa sjedištem u Zagrebu. Borba se nastavlja. Nakon oslobođenja okupiranih područja i kasnije mirnom integracijom u Hrvatskom Podunavlju, počinju sustavna istraživanja i ekshumacije. Članovi obitelji suočeni su s bolnom činjenicom da njihovi najmiliji nisu više među živima, nego ih kriju ruševine, zgarišta kuća, škarpe, bunari, polja, te brojne pojedinačne i masovne grobnice. Sve je više pronađenih i identificiranih, ali za obitelji stradalih sve se odvija previše sporo. Sve je više ljudi koji umiru na izgled bez pravog razloga, od tuge, a da još nisu pronašli svoje najmilije. A meni nedostaje sin Zdravko, koji je bio aktivni policajac u četvrte postaji policijskoj u Zagrebu. On je otišao 2.9. iz Zagreba i 1991. i više se nije vratio. U Kostanici gdje je bio, valjda, ili bio kod zarobljavne, vjerujem da je bio kod zarobljavne, da je zarobljen i da je sigurno kao zarobljenik stradao kako je stradao. 1991. Otvaraju se frontovi širom Hrvatske. Jedno od najtežih ratišta je Banovina. Tu je nemoguće bilo što predvidjeti. Za razliku od Slavonije, jugoistočno hrvatsko bojište nema konstanti. Svuda se može, ali uvijek je opasno. U Majuru je napadnuta kolona vozila hrvatske policije i gardijske. Protunapadom su nadmoćne hrvatske snage odbile napad dobrim dijelom uz pomoć policije i gardista iz Kostajnice. Očevidac borbe bio je i američki fotoreporter Jonathan Thornton. The military convoy was ambushed by Serbians or Yugoslav. I didn't actually see any faces. But I do know that the
the our convoy didn't shoot first, we were actually attacked. U Hrvatskoj Kostajnici situacija je krajnje napeta. Nema ni političkog života. Općinska skupština i vlada uopće ne rade. Predsjednik općine Branko Dmitrović navodno je u dvoru na Uni i tamo komandira srpskim ekstremistima. Teško je bilo sačuvati mir prije nekoliko dana. Naime, sa Čukurskog groblja iz Brda Kostajnicu se napadalo minobacačima. Namjera je naravno odsjeći taj grad i tako zaokružiti zamišljeni i tobožnji srpski teritorij prema Uni. Danju i Hrvati i Srbi borave u mjestu, a noću srpsko stanovništvo jednostavno iščezava. Sljedećeg dana ponovno se vraćaju. Iz okolnih mjesta pristižu kolone izbjeglica, kamioni s mrtvim i izmasakriranim tijelima, te vijesti o četničkim pokoljima. Hrvatska Kostajnica ostaje bez struje i telefonskih veza. Stanovnici su potpuno izolirani. Hrvatski radio je javlja neprovjerene, ali za stanovnike Hrvatske Kostajnice zastrašujuće vijesti da se više od 2000 četnika nalazi u okolnim Brdima. Pripadnici Zbora Narodne garde, koji su im pružali kakvu takvu sigurnost, dobivaju smjenu i odlaze na odmor. Na njihovo mjesto u Hrvatsku Kostajnicu dolazi 300 mladih policajaca, kojima je navodno rečeno da idu na vojnu vježbu. Jedan od njih plaća visok danak na iskustvu i gine na samom početku. Ostali, preplašeni, odbacuju oružje. U toj teškoj i nejasnoj situaciji JNA postavlja ultimatum žiteljima Kostajnice. Svi moraju otići u roku od 2 dana, ili će Srbi sravniti grad sa zemljom i napraviti pokolj. Mještani se sastaju i jednoglasno odlučuju napustiti svoj grad. Javnost uopće nije obavještena o zbivanjima u Hrvatskoj Kostajnici. Međutim, ni Srbi ne ulaze u grad. 2 cijela dana mjesto ostaje avetinski pusto. Izvidnica Hrvatske vojske ulazi u Kostajnicu i otkriva da tamo nema nikoga. Hrvatska Kostajnica nije pala. Sve glasine o tome da su četnici osvojili Kostajnicu, a da su se hrvatske snage povukle, nisu točne. To govori i slika koju smo danas snimili u Kostajnici u 19 sati. Situacija u Kostajnici je grozna. Možete vidjeti da tu nema 7-8 dana struje, vode, da je sve blokirano. Pozivaju civile da se vrate u grad, obećavajući im sigurnost. Ljudi se mogu odmah vratiti i što se nas tiče, oni se uopće nisu trebali iseljavati. Prognanici se počinju vraćati u svoje domove, ne znajući da im obećanu sigurnost nitko ne može jamčiti. Tako je u napuštenu Hrvatsku Kostajnicu oko 16 sati stigla prva grupa izbjeglica, njih 50-ak koji su prije 10-ak dana napustili svoje kuće. Da, došla sam kući ovdje, tu ću i ostati sve dok se posljednji ovdje Kostajničanac ne vrati. Kostajnica ponovo ima struju i vodu. Specijalne veterinarske ekipe otklonile su sve moguće izvore zaraze. Jedan od najvećih hrvatskih ratnih snimatelja, Gordan Lederer, boravio je s hrvatskim vojnicima i pratio ih u njihovim akcijama. Svojom kamerom bilježio je stvarna ratna zbivanja u Hrvatskoj Kostajnici i na Banijskom ratištu. Oko 18 sati počeli su nas tuč sa obližnjeg brda Čukor minobacačima. Nakon toga, budući da su nas tukli vrlo blizu, sam ja odredio izviđače da vide tko to tuče i koje su snage da bi mogli uzvratiti ako bi počeli tuč sam grad. No, međutim, u tom prilikom se pridružio jedan novinar na svoju odgovornost. Jo tu tuku snajperim po našim polušama.
Posljednje što je zabilježio bila je njegova vlastita smrt. Protekla noć i dio današnjeg dana na Baniji prošli su relativno mirno, no nakon poslijepodnevnog nadlijetanja vojnih aviona iznad Hrvatske Kostajnice uslijedio je minobacački napad. Srpske postrojbe JNA stežu obruč oko grada. Situacija je sve teža. Ma da, dobro, u redu. Na kraju recimo da na Baniji, nažalost, možemo uskoro očekivati sukobe još širih razmjera, jer sukobljene strane očigledno prihvataju razgovore samo preko puščanih mušica. Oružani sukobi na Baniji iz dana u dan dobijaju sve više na intenzitetu. Napuštamo Kostajnicu i uspućujemo da se gardisti pozivaju u svoju bazu, jer, kako rekoše, nešto se sprema. Na putu prazna sela, naseljena inače i hrvatskim i srpskim stanovništvom. Pitamo se kada će ove gladne patke umjesto stakla ponovo moći jesti svoju hranu. Danas je to, međutim, prava kanonada granata, po čemu se može zaključiti da je počela odlučujuća bitka, te da se uskoro može očekivati pješadijski okršaj u tom mjestu. Ovo je vikendica ispred koje je ubijen nemački novinar Lederer. Jedan je srpski snimatelj amaterskom kamerom bilježio kako Miloševićeva vojska osvaja Hrvatsku Kostajnicu. Sada je 15 do 10. U 5 minuta do 10 očekuje se napad na Kostajnicu. Pretpostavke su i da Ustaša ima oko 700 unutra sa dobrovoljcima iz Australije i iz Nemačke. Posljednjih nedjelju dana Kostajnica je opkoljena sa svih strana i jedina komunikacija koju su imali bila je ona koja vodi pored Une prema Dubici. Naše specijalne jedinice trebalo je da danas preseku i tu komunikaciju prema Dubici kod šuplje kamena. I malo pre sam čuo informaciju da su to uspešno uradili. Za koji trenutak treba da počne napad na Kostajnicu? Hrvatske obrambene snage u Kostajnici dobile su pojačanja spajanjem jedinica Zbora narodne garde iz Hrvatske Dubice i Kostajnice. Pomoć koja je upućena braniteljima nije se uspjela probiti kroz okruženje. Dolaskom na prve borbene linije uništena su nam dva borbena vozila, od kojih je jedno bilo prevrnuto. Ispod tog vozila ostala su dva čovjeka. Znači da ne možemo ući u Kostajnicu, jer čitavim putem od Marijurina, odnosno od Panjana, do Kostajnice se vodi ogorčena borba. To se ponavljalo možda 4-5 puta, tako da smo 4-5 puta kretali od Bosanske Dubice, od Hrvatske Dubice do kraja Slabinaca. Pravi rat besneo je danas u Kostajnici i okolini. Borci 7. Banijske divizije već uveliko se nalaze u Kostajnici i očekuje se njeno konačno oslobađanje od ustaških bojovnika u najskorije vreme. Druže, kaži nam kako teku borbe, gdje se sada nalazimo? Mi smo juče krenuli negdje oko 10:30 iz Panjana. Gdje se sada nalazimo? Mi smo praktično već u Kostajnici. Mi smo negdje u Kostajnicu ušli oko 2 km od sela Panjana. Da li su borci 7. Banijske brigade već u samom gradu? Nisu tačno u samom gradu, to znači da smo negdje faktički pred centrom Kostajnice na nekih možda 1000 metara. Još samo da kažemo da je ekipa televizije Novi Sad danas prva ušla u slobodni deo Kostajnice. U vrijeme kad su srpske paravojne postrojbe već ulazile u grad, HRT izvještava koristeći stare snimke. Banijsko ratište ni danas ne miruje. Najžešće borbe i dalje se vode za Hrvatsku Kostajnicu. Branitelji Kostajnice još uvijek nepokolebljivo brane se prilaze gradu, iako se sa bosanske strane Une čuju teški topovi i minobacači koji nemilice tuku po središtu Kostajnice. Pješadijski napadi traju već više od 30 sati, ali neprijatelj se nije uspio probiti u grad.
Na današnjoj konferenciji za tisak, šef kriznog štaba za Baniju, Moslavinu i Posavinu, Ivan Bobetko, potvrdio je da se jedna jedinica Zbora narodne garde probila kao pojačanje braniteljima. Hrvatska Kostajnica je pala 12. rujna 1991. godine. Odlično. Snimljiva je znaš, Sunja. Jesam. Naša zastava. U akciji čišćenja Srbi su ubili veliki broj zarobljenika, a neka tijela i zapalili. Predstavite, Veljko, nešto o ovoj. Ovo vam je ovdje najokorelije Ustaša kuća, koji je predvodio Ustašku bandu da ubije naše dva krasna mladića. Posle su odmah naše snage vitekle i riješili su života i strpali su i tu da izgore skupa. Beogradski mediji izvještavaju. Svoje ranjene i mrtve su spaljivali, da im kojim slučajem ne bi bio otkriven identitet. Ovo je još jedna kuća koju su naši spalili na ulazu u Kostajnicu. Pa ne gasite kuću, što se ovu kuću palili? Moram obavijestiti javnost da je jedna grupa od 150 pripadnika MUP-a, garde, civila krenula na jedan nemoguć proboj prema Dubici. Upravo u tom proboju ostala gotovo sva vozila i oprema koju su imali, međutim, velik dio ljudi se je uspio probiti do Dubice i dalje. Sudbina mnogih koji u tome nisu uspjeli nije poznata ni danas. Ko su ova trojica? Ustaši, zarobljeni. Ko je ovo sredini? Mnogi zarobljeni hrvatski branitelji odvedeni su u srpske logore. Odmah, bacaj vas, odmah! Bit će ubijen odmah ovdje, preznamo. To vojnik. Transportujemo i ko goveda. Znam što se sam... Zlostavljanja su započela već pri zarobljavanju. Vede! Staj, niste efekt! Vede, ne mora se popet! Jedan velik dio je jasno i ostao na ovom bojištu. Što, nažalost, u ovom momentu ne znamo kakva je mogućnost da uopće dođemo do tih mrtvih tijela ili možda jednog dijela ranjenih koji su još ostali na tom području. Ovaj stuži na Dubrega, ne znam ja. Malo ne Dubre, pozdravljamo ne. Ja, to Albana su među vam. Sigurno? A muslimana? Jesi bio lijep prenjen u Bjelovicu? Došao si ovdje ubijati za ideale Tuđmana, a? Sam da ti nešto ispričam. 20 godina sam radio, živio i sve što sam stekao, sve ste mi uništili. Ja ću biti taj koji vam to uprosti neće. Znaš zašto? Zato što su vaši djedovi u Jasenovcu naše hiljade oskrnavili, a vi ste došli da ubijete i njihove unuče. Za kakve ideale se vi borite? Mi smo ti koji osiguramo vam i nam zajednički život i svim onim Hrvatima koji ovdje žive, koji su pošteni. A ostali bi živi, a ko vas je ovdje tjerao? Zar niste mogli naći izlaza ili preko granice ili negdje? Negdje dođete ovdje ubijete. Kako oružje? Nisam te ništa pitao. Kako oružje imaš? Papom. Je li divna puška? Nisam, nijedan nije pucao. Koji je pucao? Nijedan nisi pucao. Međutim, moram i ovdje reći i pred javnošću i pred svima da nisam siguran da je ukupno učinjeno dovoljno i da je do kraja u svim krugovima shvaćeno šta znači okruženje 300 i nešto pripadnika MUP-a i garde i
stotinu i nešto civila, znači blizu 500 ljudi na tom području. Ne bi htio, niti mi je namjera, niti mogu tvrditi, ali ono što smo mogli, smo učinili. Da li smo mogli više ili da li se je moglo ukupno više, vjerovatno će se uskoro morati izanalizirati i javnosti javno reći. O stradanjima Hrvata na Banovini prije 8 godina i danas se zna vrlo malo. Do informacija je vrlo teško doći. Prelijepa banijska priroda dobro čuva svoje strašne tajne. Obiteljima nestalih pronalaženje njihovih najmilijih čini se presporo i traje predugo. To je jedan proces gdje praktično imate ljude iz više ministarstava, to je jedan relativno velik tim ljudi. Tu se javlja niz problema koje morate odmah rješavati. Dinamika procesa ekshumacije nije toliko uvjetovana kadrovskim i tehničkim problemima, koliko količinom i kvalitetom informacija koje upućuju na to gdje se nalaze tijela. Dio informacija je prikupljen, dakle, od strane Ministarstva unutarnjih poslova, jer je to njihov i djelokrug rada. Dio informacija se potvrđuje ili dolazimo do nove kroz određene istrage koje vode naše pravosudne institucije. Dio informacija smo dobijali direktno od svjedoka koji su se javljali komisiji. Oni u nekim slučajevima žele ostati anonimni. Jer, pazite, svjedok, ako se odluči da pokaže masovnu grobnicu ili pojedinačno mjesto, normalno on kaže da je on isto čuo, da on nije bio tu, da je čuo. Jer ako on kaže da je on tu bio, znači da je on i učesnik. Mi smo pokušali i pokrenuli jednu akciju dojavljivanja putem telefona. On je dostupan 24 sata. Držim da ćemo samo na temelju tog telefona doći do lokacija 6-7 masovnih grobnica. Dio informacija smo dobijali kroz pregovore sa suprotnom stranom. Pregovori su vođeni još dok je rat bio u tijeku. Od kad radimo komisiju od 92. godine, od 6. mjeseca, ja vam mogu reći da sam bio u jako teškoj situaciji. Pazite, mi smo imali pregovore danima i noćima. Ekshumacijama su uvijek nazočni eksperti iz promatračke misije Europske zajednice i Međunarodnog suda za ratne zločine u Hagu. Prikupljene informacije najprije se sistematiziraju i obrađuju. Tek na temelju rezultata analize izlazi se na teren. Nakon pažljivog pregleda terena, posebno vegetacije te ispitivanja tvrdoće tla na principu metalnih šipki, pristupa se probnom iskopavanju. Dobivene informacije su obično neprecizne. Ponekad se na jednom lokalitetu iskopava više puta, tijekom nekoliko mjeseci, pa čak i godinu dana. Nama dođe osoba i pokaže, kaže, nalazi se masovna grobnica, to može biti 50 metara, 100 metara, 500 metara i do 1000 metara. Ali isto tako, znači, mi možemo doći 10 puta na jedno mjesto i nećemo odustati. U većini slučajeva ne nalaze ništa ili samo zakopano smeće. U šahtu koji je pun mutne vode, ispod same površine se naziru strukture koje bi mogle odgovarati dijelu prsnog koša, sad, da li čovjeka, da li životinje, to upravo pokušavamo istražiti. Po površini vode plivaju dosta velike plošne bjelkaste tvorbe koje bi mogle
odgovarati sa punificiranim dijelovima nekog tijela. Dakle, evo, radi se o životinji. Često se nađu samo ostaci životinskih tijela, a ponekad ih u tom stanju nije lako razlikovati od ljudskih. Ekipa za ekshumaciju provjerava svaku dobivenu informaciju. Ne znam je li leš bio, jel? Samo sam kosti bacao na ovu obalu. I onda cucak mladi, 4-5 mjeseci, on je lubanju našao. Gornji zubi su svi bili cijeli. A gdje je te lubanja? On je to, ja sam je uzeo od njega i metuo sam ovdje na kamenje i on je opet uzeo i povadio je zube. Jeste sigurni da je to bio čovjek? Ono je ležalo, bilo je popredno. Deda, ono je ležalo. Jel mislite da je to bio čovjek? Ja sam kasnije mislio kad je cucak lubanju našao, znate. Onda sam ja pretpostavio da je to čovjek bio. Ako je lubanja, onda je čovjek. Da. Ima odjeća na sebi, šta je? Bilo je odjeća, da. Trup je bio obučen. Poslan doktore, idemo tamo onu jamu kam je veli da je baci kosti. Stranka veli da je bacila kosti tu, sredinu. Ne. Tu moj Saša jedino da dođe bager. Iskopa tu malo veću rupu da ta voda ima gdje ići, jer ako ti budeš to ispumpavao, to će ti opet voda dolaziti. To ništa nećemo napraviti. Dolje skopa da voda odlazi. A što se najgore veliko je pitanje, šta je uopće dida vidio? Dida vidio, to je najveće pitanje. Ona kosti tamo, evo sad su iskopali opet kralješke, to isto nije ljudsko. A ako tamo ne ode ništa ljudsko, onda nema potrebe vode ni... Ili. Mislim, tamo može biti živina, tu ti može biti... Ništa, onda treba sam bagir dovesti. Ono dogovori šta raditi, jel? Tako je. Ja ne mogu tvrditi. Čuj, ako je dida vidio glavu, pa valjda zna razliku između životinske i ljudske glave. Za Boga miloga. Ali me čudi da baš ništa od te glave nije ostalo. Ili onda nije stavio u vrećicu pa negdje. On sa drveta na drveta. Šta je misliš, šta će pas raditi? I to gladan pas, ne? Svaki propust može značiti da će jedna obitelj zauvijek izgubiti mogućnost da sazna istinu. Njegovi kolegi su isto sa njim. Iz njegove postaje šest, njih je sa njim i ti šest. Nema. Tata, čuli smo pričati odmah prve godine, odnosno druge godine za Uskrs, da je u Glini. Svi su nam govorili da je u Glini, dok je bio Ante Babić, on nam je pričao, da je on razgovarao sa kapitanom Marićem, kao sinom, što smo bili kod Sabora gore. Poslije toga pada Kostenica. Bili smo u velikoj aktivnosti i smo htjeli nešto saznati. Jel? Da su se javili, da je javili taj kapetan Marić, da je on živ u Glini. Da je s obzirom da su neki i tako preko noći dolazili, što mi nikad ne znamo na koji način su oni došli, da li je to bilo nečijom zaslugom ili su oni baš bili tako pušteni, mislim, tu smo mi hendikepirani ili niko pravu istinu nismo doznali. Kako su neki došli preko noći, samo dolazili i javljali se, dok se naši vazda nisu mogli, zašto nisu mogli. I to ne znamo. Taj Ante govorio je da je on razgovarao kao i noćas i da je kazao da je taj ovdje živ. Bila je gospođa Peregrin i za njega kaže i Peregrin, živi su, oni su tamo i tako to je. Onda smo kasnije toga, par mjeseci, to je za Uskrs, idu sljedeće godine, 92. Isto on je u Glini. Mislim i tako puno nam je dolazilo ljudi koji su nam govorili živ je, koji su iste podatke vadili iz iste udruge otkud i mi, jer oni tamo su u kompjuter išli pogledati, navodno onda načelnik policijske zagrebački Lončarić, on je dao izjavu da je on zarobljen, on je negdje. To je ono negdje što mi kad nismo saznali gdje. Ekipa radi u svim vremenskim uvjetima, često na vrlo teškom terenu. Vi danas riješite 10 posmrtnih ostataka. Znači niste s tim ništa riješili. Kad imate još na stotine i na tisuću. Jedino, kažem, nosi ovaj posao. Kad nađete grobnicu, onda mi nekako svi budemo veseliji kad smo našli grobnicu. Zlo je kad radimo cijeli dan, kopamo, pa ništa ne nađemo, onda budemo svi ljubavi.
Evo noga. Čarapa. Čarapa. Noga je noga. Noga je noga. Ja vidim čarapa, jeba. Jes? Daj broj. Jedan tuna. I imam unuka od njega, unuk posebno mi je dragan, on je potišten jako, u sebi drži puno toga, puno više zna nego ja mislim, ali izbjegava razgovore o nestanku tate, on će doći, on vidi u gradu takoga istoga. Ide u školu, ali ima poteškoće u sebi. Kako je staro? On je sada 9 godina. On u sebi, mi vidim da ima, on vječno ratuje i sve, da ima u sebi osvete. Obiteljima nestalih, pronalaženje njihovih najmilijih čini se presporo i traje predugo. Osma je godina. Mogla vas. Ne samo nego svi. Grozno je. Mojakak i obrata. Obitelji se strpljivo i uporno bore za sredstva i bolje uvjete kako bi se proces traženja i ekshumacije ubrzao. Vlada Republike Hrvatske je stala iza ovog projekta. Uz pritisak obitelj na vladu, mi smo i dobili tu podršku. I obitelj je s nama non stop. Znači, nama obitelj dolaze na ekshumacije, dolaze sve. Mi od obitelja ništa ne tajimo. Nema razloga da tajimo. A normalno, one obitelj koje traže svoje i nisu našli, pa normalno da one mogu biti nezadovoljni sa našim radom. Ali one ipak imaju strpljenja i vide da mi radimo i po snijegu, i po kiši, i po blatu, i po vodi. Prema komisiji su stvarno, možemo reći, najkorektnije što se može odnositi. Ja moram biti taj zadnji koji priznam poraz. Ja ga priznam. Ma bilo kako, ili živog ili mrtvog. Sretan bio da pronađem. Rada ovdje su gotovo neizdrživi. Velika vrućina i vlaga. Komarci i drugi insekti u rojevima salijeću članove ekipe koji obavljaju ekshumaciju. Nikakva zaštita ne pomaže. Ova grobnica nalazi se u širem lokalitetu sela Hrastovac, mikrolokalitet je Bašćine. I to je grobnica koju smo tražili već dosta dugo. Imali ste prilike vidjeti, tu je u više navrata rađeno probno iskapanje, no evo, kao što vidite kako u tom poslu zna se desiti, promašili sam možda za desetak metara, no međutim sadašnje informacije su bile preciznije i to je dovelo do toga da se pronađe lokalitet ove grobnice. Prema dojavama svjedoka sumnja se da se tu nalazi 8 pripadnika hrvatske policije, koji su zarobljeni nakon pada hrvatske kosne. Leži na leđima. Dok dovoljnim dijelom su anatomski odnosi poremećeni. To je držala Mirjana roga. Kosti su izmiješane i utisnute u blato. Mi smo ipak uspili izdvojiti glavninu tijela kaj kome pripada. To je velika stvar u ovom blatu. Sad imamo viškonu i to je, vidiš, ova noga i vjerojatno ova potpunjenica. Gle, potpuno iste čarape. Ova je vjerojatno sramota, tako, da. Dobro, onda ćemo probaviti. Koje biće dol, kako... Tijela su praktično potpuno skeletirana, zato što je zemlja dosta vlažna, zato što ima prilično gline, pa je ovaj pristup zraka bio u dobroj mjeri ograničen, no ono što je komplicirano i zašto su zapravo ona skeletirana, bila su veoma plitko zakopana.
Tako da tu ipak se nije moglo govoriti o potpunom očuvanju tijela unatoč tim uvjetima koja bi sama zemlja zadovoljavala da su oni bili kompletno njema, ali to je negdje između 60-70 cm od površine tla, što je debelo premalo da bi se tijela u potpunosti bila očuvana. Kod nekih smo zapravo samo našli ostatke gume koja obično služi na donjem vrešu, tako da je za pretpostaviti da možda i nisu bili u trenutku smrti svi obučeni. Evo sad smo pri kraju. Izgleda da ima 8 tijela, a specifičnost te grobnice je što smo osim kod jednog tijela, praktično kod svakog, našli vezane ruke, bilo da su bile vezane improviziranim sredstvima kao što su dvožilni kabel, odnosno najobičnija debela žica, pa do profesionalnih uređaja za vezanje ljudi, a to su lisice. Žice. I to su bogami debelom žicom i vezali, to mora da je bilo jako fino. I bilo na rukama. Da ni ona... To upućuje na zaključak da se radilo o klasičnoj likvidaciji ratnih zarobljenika, a neka takva saznanja u tom smislu i postoje. Na ostacima lubanje, na kojoj se sa desne strane, kao što vidite, vidi veliki defekt u kostima, ali u području usne šupljine je, evo, su ostaci ljepljive crne plastične trake s kojima je očito su bila zatvorena usna šupljina. Pa ja baš mislim ovdje kad se radi ovaj masovni grob da su napravili domaći četnici, da su oni sebe odvojili tih 8 ljudi, najvjerojatnije spoznavali neke ljude od tih 8, pogotovo ova 3 civila. A moguće nekog od ovih 5 branitelja da su poznavali, jer da su to pobili ovi sa strane, ne bi on toliko skrećali u ovakvu vodu i zakapali, budite sigurni. I najvjerojatnije, on su sam sebi iskopali to ruku. Nismo mogli uopće proći sa bagerom, jer to je podvodan teren. Znači, on su izabrao teren i očekivali su da se svi posmrtni ostaci nikad neće naći. Mi smo pronašli u toj masovnoj grobnici 5 hrvatskih branitelja i 3 civila iz Tirola. I nedvojbeno je, znači, da se radi o ratnim zarobljenicima. Znači da je neprijateljska strana, odnosno četnici, da su ih uhvatili, da su ih vezali, da su ih negdje povezali. Mi ne možemo reći, jer nemamo saznanja da li su oni uhvaćeni u Kostajnici ili su negdje uhvaćeni na ovom putu. Glavno, oni su uhvaćeni živi, vezan su i povezeni su prema negdje. Prema gdje, to mi ne znamo. Nakon iskopavanja slijedi postupak identifikacije pronađenih posmrtnih ostataka. Komisija uspoređuje podatke nađene na terenu s antemortalnim podacima koje su dale obitelji. Obitelji za koje se pretpostavlja da se radi o njihovim nestalim članovima, pozvane su na Zavod za sudsku medicinu u Zagrebu radi identifikacije. Sad idemo to vidjeti, ako to bude točno, pa... Valjda ćemo smiriti nekako, krenuti možda drugčijim životom, jer znate kako je, 8 godina nisam u kući, niti nema velikih razgovora, niti veselja. E sad ono što mi smo dobili, dakle, zubni karton. To je pre regrutacije, bilo 91. godine, to je bilo 4.10.90. godine. Problem nastaje kada ljudi nisu sigurni u antemortalne podatke. Meni se čini kao da nije on ima ovoliko zuba obučeno u ovo. Kaže, a opet ne mogu ima dva srednja zuba i sa strane navlakana. Ovima još kaže, ove dva mi je brusio, jako mi je brusio, ove me boli, zato što je obukao ova i još da je ova dva psa. Možda je to da uopće ne mislim. Ali, nekako, ali nešto jesi bi to moglo ipak DNA još uraditi. Gospodo, gledajte,
Ja nisam nikad protiv toga, mislim, uvijek ćemo izaći u susret s ljudima gdje treba i gdje mislimo da je sumnjivo i da nešto nije jasno. Ja vam opet vi kažete, vaš sin je sigurno imao dva zuba izvađena. Stomatolog koji je pregledao vašeg sina, nisam ga ni ja pregledao, nego ga je pregledao stomatolog koji je direktno napisao da su četiri zuba izvađena, da postoji most na tom mjestu i da u tom mostu su onda šest zuba koliko su ovdje prikazane. Pri tome, uopće nema dvojbe da je tu neka... On je čak imao na jednom nadogradnju. Da. A mislim, ali tu su izvađene isto, tu. Zna, i tu. 90. godine ja, na uopće, pregledu. Mislim, ne znam. A možda da smo sigurni, da smo čvrši nekako da DNA još treba. Da nemamo ovoga, ja možda bi ovo, možda bi rekao, čekajte, nešto tu ne štima. Ali kad imamo pisani dokument. Uopće ne mislim da to nije on. Možda je to on. Ali me ipak nešto popka. Ja mislim da nije on ovoliko imao obučeni zubi u ovo srebro. I znači, sumnjate u stomatologa koji je u Runjinovi gledao vaši sin. Je li on sumnio u meni? Vidite na šta se to sad svodi, jel? Svodi se na to da ćemo, da za sve slučaje mora raditi DNA. A mi možemo napraviti godišnje 20, 30, 50, 100 DNA. Znači, ako ćemo mi na ovakve slučajeve gdje imamo, mislim, 1000% sigurno identifikaciju, mi moramo napraviti nekakav prioritet. Imamo Kupres gdje imamo 30-ak i nešto slučajeva koji se već rade, ne znam koliko, 6-7 godina, radi se i DNA i u Splitu i kod nas, i to slučajevi gdje mi ne možemo prepoznati drugčije nego na taj način. Do 1999. godine DNA metodom je identificirano u prosjeku 5-6 osoba mjesečno. Ako se taj tempo ne ubrza, identifikacija bi mogla potrajati još 10 godina, a u tom slučaju mnogi roditelji neće dočekati razrješenje sudbine svojih najmilijih. Obitelji se bore za ubrzanje toga procesa. Kad vi za ovakvu identifikaciju tražite DNA, onda će oni drugi koji imaju malo slabi recimo, element za identifikaciju, će svi tražiti DNA. Znači, sad će 1700-2000 ljudi koji dolaze još na zavod, će tražiti DNA. A zaista imamo dobru volju, i zaista imamo strpljenja, i samo to radimo, i maksimalno ovaj što možemo. Ali mi nećemo nikad napraviti na Kupres, nećemo nikad napraviti nekoga gdje ne možemo pratiti, jer nemamo nikakve elemenata, nećemo ih, jednostavno nećemo stići za mog života, možda neko drugi bude stigao. Ja mislim da je prva grobnica iskopana na području Sisačko-moslavačke županije kod Bile Gavrilović, gdje još uvijek ima neriješena 4 slučaja. Išli smo do kraja, gospođo Matić, sve smo napravili. I DNA, i sve smo napravili i ne možemo ih riješiti. I to je u takvom ratu najnormalnija stvar i to treba ljudi shvatiti. Mi ne možemo 100% riješiti identifikaciju u Hrvatskoj nikada i nikako, na nikoj način, to je sigurno. Tome tako će, nažalost, u svakoj grobnici vjerojatno ostati nešto neriješeno. Jednostavno je to nemoguće, jer jednostavno ne možete izolirati, ne možete posložiti, ne možete usporediti i ne možete riješiti. I to je tako. I ne bi se pravdala s tim Kupres Vukovar, nego bi gledala jednako sve. Ma gospođo Matek, ali ne možemo gledati jednako sve slučajeve koje imamo riješene i slučajeve koje ne možemo nikako riješiti. Znači, ovo je riješeno, prihvaćamo mi do. Ne bude, ja ću uzeti i ovu čelist ako treba doma. Nemojte, Marija. Dobro, znači prihvaćamo. Tako mora biti. Ja ne. Branka, prihvaća mi gotovo, ja ne mogu biti. Pritrčate, ja neću. Ako se prihvatiti, ako se moje mora još te 3 godine biti tu nekad. Doktore Zrinoviću, koliko bi trajala DNA za ovako nešto? Ja ne znam, to će trajati na 2-3 godine, vjerojatno.